Takozvana JNA i četnički teroristi u prvoj polovini listopada 1991. okomili su se na hrvatsko selo Ravno u Trebinjskoj općini u zaleđu Dubrovnika, da bi ga na kraju potpuno sravnili sa zemljom. Time je zapravo počela velikosrpska agresija i na Bosnu i Hercegovinu, u vrijeme dok se Hrvatska unatoč brojnim primirima grčevito branila od opće ofenzive srbizirane jugovojske. Razlog za ovaj zločin bio je izmišljen, kao u slučaju mnogobrojnih drugih mjesta. JNA je objavila da je uništeno snažno ustaško uporište, iako u Ravnom nije bilo ni radno ni borbeno sposobnog pučanstva. Uništenje tog hrvatskog sela u istočnoj Hercegovini bio je dio strateškog plana JNA za opkoljavanje Dubrovnika, koje je trebalo oteti Hrvatskoj i priključiti velikoj Srbiji Slobodana Miloševića. S tim su ciljem tenkovi jugovojske već sredinom rujna ukopani u polju između Ravnog i Zavale. Kad je 1. listopada blizu Čepikuća srpske i crnogorske rezerviste teško porazila hrvatska vojska, njihove razbijene postrojbe okomile su se na Ravno. Opljačkane su i zapaljene mnoge kuće, a dio stanovnika odveden u Trebinje. Tri dana poslije, srpsko je topništvo bombardiralo Ravno. Većina preostalih stanovnika pobjegla je u okolna brda. Mnogi koji su ostali ubijeni su u divljačkom pohodu pješaštva. Koliki je bio bijes jugovojske pokazuje i to da je jedan srpski kapetan ubio četvoricu vlastitih vojnika kad su odbili topom srušiti toranj crkve u Ravnom. Od 11. do 13. listopada jugovojska je nastavila razarati sela, kuću po kuću, ostavivši za sobom potpunu pustoš. Vodstvo BiH u Sarajevu odšutjelo je na taj srpski zločin, što više objavilo je neutralnost u ratu, koji navodno nije bio njihov rat, iako će njegovo kasnije širenje donijeti najviše žrtava upravo Bosni i Hercegovini. Poslije 8 mjeseci okupacije, selo Ravno u brzom naletu oslobodile su postrojbe Hrvatskog vijeća obrane.